Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno, druga godina javnog djelovanja, svezak treći, dio prvi, 13. poglavlje. Isus govori svojima o apostolatu žena. Što ti je, Petre, čini mi se da si nezadovoljan? Pita Isus, idući jednim poljskim puteljkom ispod procvalih grana badema, koje čovjeku javljaju da je najgorije vrijeme prošlo. Mislim, učitelju, misliš, vidim, ali tvoj izgled kaže da ne misliš o veselim stvarima. Ali ti koji znaš sve o nama već znaš o kakvima. Da, već znam. I Bog otac zna čovjekove potrebe, ali hoće da čovjek ima povjerenje, da izloži svoje potrebe i da traži pomoć. Moram ti kazati da imaš krivo što se držiš tako tužno. Moja ti žena dakle nije manje draga. Ama ne, Petre. A zašto bi mi bila manje draga? Toliko ima stanova oca moga u nebu. Ima toliko boravišta čovjekovih na zemlji. I sva su blagoslovljena samo ako su sveto napravljena. Zar bih mogao kazati da će biti Bogu mrske sve žene koje ne nasljeduju Marije i Suzanu? E, ne. Onda i moja žena vjeruje učitelja, ali ne slijedi primjer drugih, kaže Bartolomej niti moja sa kčerima, ostaju kod kuće, ali uvijek spremne da ugoste kao što su jučer učinile, reče Filip. Mislim da će to isto tako učiniti moja majka. Ne može ostaviti sve, sama je, kaže Iškariot. Istina je, istina je, bio sam tako žalostan jer mi se činilo da je moja tako, tako malo, ah ne umijem kazati. Ne kritizira je Petre, ona je čestita žena, reče Isus. Jako je plašljiva, njezina majka ih je sve savila, kćeri i nevjeste, kao slamke, doda Andrija. Ali se trebala promijeniti kad je toliko godina sa mnom. He, brate, nisi ni ti jako umiljat, znaš li? Na plašljivo ga djeluješ kao velika greda među nogama. Moja nevjesta je vrlo dobra, a to dokazuje sama činjenica da je uvijek strpljivo podnosila majku s njezinom pakošću i tebe sa tvojom samovoljom svi se smiju tako neprikrivenom andrijinom zaključku i začuđenom izrazu lica koji petar ima kad čuje kako ga proglašuju samovoljnim isus se baš slatko smije zatim kaže vjerne žene koje nisu raspoložene da ostave kuću i da me slijede svejedno mi služe svojim ostajanjem kod kuće kad bi sve htjele doći sa mnom nekima bih morao zapovjediti da ostanu Sada, kad će nam se pridružiti žene, moramo i na njih misliti. Ne bi bilo ni dolično ni razborito da se žene nađu bez nekog boravišta idući ovamo i onamo. Mi možemo ležati gdje mu drago. Žena ima druge potrebe i potrebno joj je sklonište. Mi možemo biti u jednom jedinom ležaju. One ne bi mogle biti među nama. I zbog obzira i zbog razboritosti koju zahtjeva njihova osjetljiva tjelesna građa nikad se ne smije iskušavati providnost i narav iznad granica sada ću od svake prijateljske kuće gdje ostaje neka od vaših žena učiniti sklonište za njezine sestre tvoje petre tvoje filipe tvoje bartolomeju i tvoje juda ne možemo ženama nametnuti neumorno hodanje a mi ćemo to raditi nego ćemo ih smještati u stan u mjestu sastanka odakle ćemo svakog jutra krenuti i kamo ćemo se vraćati svake večeri. Njih ćemo poučavati u časovima odmora, a svijet više neće moći mrmljati ako druga jedna stvorenja dođu k meni i moći ću ih saslušati bez zapreke. Majke i supruge koje će naslijediti imat će zadaću da brane svoje sestre i mene protiv klevete svijeta. Vidjeli ste da se brzo pozdravljam tamo gdje imam ili gdje znam da ću imati neprijatelja. Ne činim to radi sebe, nego radi najslabijih među učenicima, koji će svojom slabošću podržati našu snagu i učiniti da bude korisna tolikim, tolikim stvorovima. Ali rekao si da sada idemo u Cezareju, tko je tamo? Na svakom mjestu ima stvorova koji težek pravom Bogu već se javlja proljeće u ovoj ružičastoj bijelini procvalih badema. Svršili su ledeni dani, za koji dan odredit ću mjesta sastajanja i skrovišta za učenice, a onda ćemo ponovno krenuti, sijući riječ Božju, bez zabrinutosti za sestre, bez straha od klevete, a njihova strpljivost služit će vam za pouku, pa i njihova blagost i za ženu dolazi čas koji će zvoniti na rehabilitaciju. U mojoj će crkvi na veliko cvjetati svetost djevica, supruga i majki.